bogatstvo u različitosti. E, hvaljeni su si, Marija, evo nas ponovo u emisiji Bogatstvo u različitosti, kazalište bez maske, jer je prvi četvrtak u mjesecu. Ja sam Sanja Nikčević, urednica i voditeljica emisije, profesorica na Osječkoj umjetničkoj akademiji, i ovaj četvrtak, dakle četvrtak u 11. mjesecu, nam je posvećen Vinkovcima i Vinkovačkom kazalištu, jer se događaju vrlo zanimljive stvari tamo, a u petak 10. studenog je svečana premijera predstave Vrzino kolo Joze Ivakića, kojom će kazalište obilježiti 100 godina kazališnog života u Vinkovcima, 85 godina od smrti Joze Ivakića i 10 godina profesionalnog kazališta u Vinkovcima. A s nama je sada na telefonu netko ko mi je posebno drag, a vezan je uz tu predstavu, a to je moj kolega s Osječke umjetničke akademije, Vjekoslav Janković, koji je, vi ga vjerojatno poznajete kao izvrsnog glumca, jer je čak bio i u nekim serijama, pa i oni koji ne idu u kazalište ga znaju po tome, a oni koji idu u kazalište ga znaju po ulogama. Jedna od zadnjih uloga koju sam ja vidjela njega na sceni, a uskoro će biti izvedena i na televiziji, je 260 dana Marijana Gubine, gdje je napravio odličnu ulogu i cijela je predstava izvrsna. Vrlo je potresna i vrlo je dojmljiva, ali vrijedna. A sad nam je ovdje ne kao glumac, nego kao redatelj. Vjeko, dobroveče, hvala si, Marija. Dobro večer, hvala Isus Marija i vama svima i vašim slušateljima, i da mi budete svi dobri. Eto, ja zovem zbog ove, naravno, Vrzinog kola, i ti si zapravo odličan sugovornik, jer si ti neko ko poznaje Jozu Ivakića doista. Bila nam je gost Anica Bilić, koja ga poznaje teoretski, a ti ga na neki način poznaješ praktično, jer si igrao u 4 njegove predstave, a evo sad si i ovo odabrao, i odnosno sad to režiraš. Pa je, ja moram reći da igrao sam na taj način smo zapravo nekako došli sa gospodinom ravnateljem Rečićem do ovog teksta Vrzinog kola, tako da smo imali prilike vidjeti i recimo Inoču i Pouzdani sastanak, kao nekako dvije često spominjane i igrane predstave, znači koje smo imali prilike vidjeti u novije vrijeme. Pouzdani sastanak smo radili sa našim profesorom Damirom Unitićem, bila je uistinu jedna krasna predstava, a evo recimo Inoče smo radili u Vinkovcima, isto u kazalištu Joza Ivakić sa gospodinom Himzom Nuhanovićem, isto bila je jedna lijepa predstava, a predstava i komad koji se nije dugo radio od Joze Ivakića, tako da je to na neki način i potaknulo nas da ga stavimo na repertoar za ovu veliku obljetnicu, je Vrzino kolo, a za kojeg mnogi, to sam barem našao, kažu da je njegovo zapravo najzaokruženije kazališno djelo. Ovo je bila odlična najava, ova pjesma o ovome dečaru koji hoda okolo i 9 uri žuri i juri razne mlade žene, jer nam je tema Vrzinog kola upravo to, jedan mladi bečar koji ovako zavodi žene, i cijela priča ide oko ljubavi, muško-ženskih odnosa, i vrlo je ovako ne samo duhovita, nego je vrlo intenzivna, tako da mislim da će nam se jako, da će se publici jako svidjeti, mislim da će biti publici jako zanimljiva, to više što imaš odličnu podjelu. Imam odličnu podjelu, ali već kada si spomenula, to je komad u čemu je ljepota i veličina tog komada, zato što imamo dva čina koji su zapravo i pisani kao komedija okolo obitelji, recimo nekakva pučka komedija. A dok imamo dva čina koje su napisana kao komedija Georgea Feydeau, nekako situacija, komedija sa vratima, vodvilj, lepsi, kako mi to kažemo, u kazalištu. Tako da na neki način imamo najbolje i od ovog pučkog, a imamo i ovu nekakvu suvremenu komediju tog početka stoljeća iz tog velikog kazališta, a ne iz ovog pučkog kazališta, koja donosi i temu novca i temu te udaje, kada recimo jedan lik koji se zove Tutljo, Matori Tutljo, koji je malo podeblji, ali onda on tu svoju recimo debljinu i to što bi htio sada mlađu ženu rješava
tako da, što se kaže, stane na novčanik. Jel da? A on isto sam je bio oženjen za jednu opet puno stariju gospođu mesaricu, koja je onda njega ugodno popunila. Jel da? Naravno, tijekom, u tom novčaniku. Tijekom, tako da je, tako da je radnja je uistinu vrckava i imamo na neki način najbolje i od pučkog kazališta, a i od ovog velikog kazališta. Ma, često, mi danas često smatramo, odnosno službeno se smatra da je kritika društva jedina vrijedna funkcija književnosti, odnosno umjetnosti, ali svako pokazivanje negativnih strana ili mana je neka vrst kritike društva. Problem je koju poruku šalješ. Dakle, ovi tekstovi Ivakićevi šalju jednu afirmativnu poruku, jer oni prvo jasno pokazuju što je grijeh, a što je, dakle, što je dobro, što je loše, a drugo, meni se čini da bez obzira što se mi cijelo tome smijemo i što nam je veselo i što je jako zanimljivo i jako je dinamično, pogotovo ova druga dva dijela, dakle, kad se jedni skrivaju od drugih, mi istovremeno dobijemo neku pouku, jer ja mislim da nakon te predstave neki stariji muškarci će malo paziti jel će se ženiti s mladima ili ne, a i mlade će paziti hoće li se udavati zbog novca ili zbog ljubavi. Ja sam uvjerena da kazalište na nas intenzivno djeluje, da nam, da utiče na naše odluke, i zato sam jako radosna da ste ovo odabrali. Da, ima jedna rečenica, mislim, čak neke scene zbog naših jakih cura koje igraju te scene, to su naša Katarina Baban sa trenutnom adresom na malim ekranima, pa imate često prilike vidjeti u raznim serijama. Inače, naša Osječanka, isto sa Osječko-umjetničke akademije, i naša asistentica sa akademije Selena Andrić i jedna naša mala Osječanka koja je Mateja Marušić završila u Sarajevu glumatsko obrazovanje i koja se isto vratila u svoj rodni grad. Tako krasno, tako čvrsto, tako iskreno igraju, da su mi neke scene nazvali moć žene. Jer su zbilja žene te koje u ovom komadu nastavimo staviti u prvi plan, jer na neki način to je vrijeme kada skandinavska škola na neki način poziva na prava žena, a isto to negdje malo kasnije vrijeme zapravo kao odjek toga svega piše i naš Ivakić o tome, ali na jedan drugi način. Drugačiji i nama možda primjereniji način. S drugom porukom. Dakle, možemo mi govoriti i o nekakvom osamostaljenju žene i osvještavanju žene. Naravno, nitko nema ništa protiv toga, ali postoji i dalje odgovornost prema nekakvoj obavezi koju si preuzeo i postoji ta pozicija grijeha ili ne grijeha. Ili ono osnovno, da one moraju isto slušati sebe. Jer na kraju krajeva, kako kaže Ivakić, sve žene na kraju ipak vole da se udadu, tako je. Ali za onoga kojega vole, jer ipak ovaj od 60 godina nije kao onaj od 20, iako stalno govori o tome. Naime, ima, oprosti Sanja, samo jednu rečenicu, jedna naša glumica, to sam htio samo to završiti, tu misao da naša glumica, a po tih odnosa koji se rade iz tih razno raznih koristoljubja ili nekakvih drugih odnosa, Bože dragi, toga je bilo od vajkada, to lijepo kaže jednom riječju sprdnja. E da, to me se sprda. Ono što je meni, mi smo nekad u teoriji i u školi, što se kaže, učili da ti tekstovi Pučki imaju takozvane tipske uloge. I to se smatralo manom. Međutim, ja sam sada, nakon što sam izgledala zadnjih svojih 30 godina života ili 40, koliko idem u kazalište, izgledala jako puno tih modernističkih komada, shvatila da upravo ovi Pučki, te tipske uloge nisu mana nego vrlina, ali one zahtijevaju odlične glumce. Jer ti da bi odigrao ovaj komad moraš imati snažne žene, ovo što si rekao, lijepe, mlade, pune života, koje odmah kad stanu na scenu ih ti tako prepoznaješ, dakle ja u publici ih tako prepoznajem, i moraš imati ljubavnika, dakle glumca koji može odglumiti bečara koji zavađa žene. Jer bez toga ti nemaš komad. To nije mana, to je vrlina. Ja moram reći da mi imamo upravo takvog, recimo kada naš taj, radi se o našem osječkom glumcu iz HNK Ivanu Čačiću. Također studentu Osječke umjetničke akademije, ja sam jako ponosna na ovu predstavu za to. Kada on zapjeva
Milovo sam garava i plave, mislim da će svaka cura tome pobjeda. Da. E to je dakle, taj tip teatra zahtjeva od glumca da popuni ulogu svojom osobnosti, svojim likom, izgledom, svojim glumačkim umijećem, dok recimo ove neke predstave kasnije u kojima likovi su kao neke žrtve društva, to mi se nekad čini da stvarno može odigrati svako. A ovo doista moraš biti onako, moraš biti to što igraš na neki način. Ovdje je odlična podjela, dakle imate glavnog ljubavnika Ivana Čačića kao Josinu, imate tri odlične djevojke od koje dvije znam, Katarinu Baban i Selenu Andrić i mladu Mateju Marušić, a imate i zanimljive likove za ove smiješne likove, dakle Denis Brižić koji je poznat kao komičan glumac, odnosno odličan glumac komičnih uloga. Da, izvrstan Denis Brižić koji nam stiže iz Rijeke, on upravo igra taj, da tipološki opet kažem kako je to naveo Ivakić, igra tog matorog tutlju. Tako je. A to je taj koji je zbog nekih problema riješio te probleme tako da stane na novčanik pa da onda tako riješi. Ali mislim da, apropo cijelog ansambla, i ovog sadržaja kojeg mi igramo, a koji je na neki način stavljen u okvir s tom nekakvom tipologijom, jel da, tih svih likova koji su pisani, imenovani shodno zapravo tom nekakvom pučkom kazalištu, da zapravo to na kraju do čega smo mi došli da i nije, nego da bila ta tipologija podrazumijeva kao u komediji dell'arte, da taj čovjek koji igra taj lik mora imati iza sebe cijeli jedan svijet sadržaja da bi on to mogao uopće iznijeti, a sa druge strane pokušavamo naći, vratiti se u to vrijeme i taj trenutak te pitoresnih tih Vinkovaca, te varoši, u kojem zapravo oni svi znaju ko je kakav, ali se oni unatoč i usprkos tome svemu, oni se vole. Tako je. Joj, napisana je jedna krasna rečenica u materijalima da je to svijet u kojem susjedi poznaju svoje susjede i vole svoje susjede. To je tako lijepa jedna rečenica koju rijetko srećem u materijalima o predstavama. Ja sam morao reći tu rečenicu zato što kada smo razgovarali o podjeli i o ljudima, ja sam morao na kraju konstatirati da su svi ljudi koji su u komadu dobri ljudi. I da oni nisu dobri, mi ne bismo uspjeli doći do te nekakve ideje i do te atmosfere koje zapravo zahtjeva, koja je osnova za suživot i život u nekakvoj maloj sredini gdje se mi svi znamo i svi imamo te neke svoje tipološke raznolikosti, ali... Ili neke mane s kojima se borimo, ali to ne znači da moramo propasti svi skupa, nego da možemo jedni drugima pomagati. Meni se čini da je riječ toplina ključ toga, jer dakle cijelo vrijeme se govori o prevarama i svi nešto pokušavaju jedni druge prevariti u ovom dakle muško-ženskom smislu, ali zapravo postoji ta jedna toplina koja mi se čini upisana u djelu i ja se nadam da ćete vi uspjeti napraviti. Meni je najveće očekivanje kako će Hrvoje Seršić, također naš kolega s akademije, koji inače je izvrstan lutkar, izvrstan pedagog, sada glumi također jedan smiješni lik jednog muža, starog muža koji je u ovoj priči isto kao i Denis Brižić, više novci, a manje mladosti. Dakle, baš me zanima kako će to on odigrati. Ja sam uvjerena da će to biti odlično, ali evo to nisam vidjela i to će mi biti iznenađenje. Ja moram reći da smo mi svi krenuli zapravo u komad iz tipologije, ali da smo onda shvatili da na našem prosceniju, da u izlasku na taj prosceni, da se zapravo događa jedno oljuđivanje tih svih likova i zapravo mijenjamo i model naše glumačke igre izlaskom na prosceni, gdje zapravo likovi igraju, pa neću reći realno, ali igraju u toj jednoj povišenoj naturalizaciji zbilja namjeru, odnosno emociju
do kraja koliko god mogu doći. Da, I na kraju se čak ogoliti na tom. Da, ali to je realna situacija. Dakle, sve to, ono što si ti napisao kao u najavi, to se govori o ljubavi, kraljici emocija i o tome što se događa kad netko posegne za nečim što mi želimo ili ne želimo. Dakle, em je tu ljubav, em je tu ta neka želja koja nam se priječi, em je ta naša neka ljudska narav. Dakle, to je sve vrlo realno, vrlo, vrlo realno i prepoznatljivo. A meni je drago da i ovo što vi kažete etnografski rekreirate Varošane Vinkovačke, dakle da se taj svijet ponovo nalazi na sceni, da mu se vraćamo i njegovim, što si ti napisao, vrijednostima i ne samo njegovom jeziku, izgledu, kostimima, nego i njegovim vrijednostima, dakle tom odnosu među ljudima i toj nekoj, tim nekim temeljnim ljudskim vrijednostima. Da. Mi jednostavno pokušavamo, jel da, bavimo se s tim. Na neki način ima jako puno stvari koje smo iz ovih ili onih razloga smo ih negdje potisnuli. Nama je elementarno iznijeti emociju. Mi se znamo da su emocije sve, odnosno neka propusnost tih emocija. Kada emocija ne ide od točke A do točke B, kada ti netko ne vrati emociju, onda ta emocija može i oštetiti. Jel da? A sa druge strane imamo tu kraljicu emocija, odnosno tu ljubav koja zbilja liječi. To su razni tipovi ljubavi, ali do njih moramo doći u tom nekakvom otvaranju nas. Ali sa druge strane, recimo, vrlo nam je važno staviti ta nekakva kola, odnosno staviti kolo i staviti element, osim kola, unutra u glazbenom smislu imamo i starogradsku glazbu. Ja bih sad mogao zbilja nekoliko sati o tome pričati. Da, mi to volimo i mi smo sad tu nešto krenuli mudro pričati, da. A zapravo će se ljudi silno zabavljati. Ovo sve postoji što mi pričamo, ali ljudi će se na predstavi jako zabavljati. Slušat će izvrsnu glazbu, izabrao je Igor Valeri, jel tako? Scenski pokret radi Petra Blašković, koja je također naša studentica s akademije HNK-ova, glumica u osječkom HNK, jedna vrsna umjetnica. Tu nam je Davor Šarić koji snima, a likovnu opremu, kostime i scenu je napravila Saša Došen, također profesorica na Osječkoj umjetničkoj akademiji. Meni se čini da je cijela ova predstava dokaz da Osječka akademija ima smisla, velikog smisla, jer evo sada ovdje nastaje jedna izrazito profesionalna predstava na pravim nekim profesionalnim temeljima, pa ćemo vidjeti rezultat, ali ja se nekako, onako nekako sam baš pozitivna prema tom rezultatu. Evo. Da. Ja moram reći da nas sve veseli raditi ovaj tekst, odnosno tekst koji se nas tiče, koji je nešto iza čega mi svi stojimo i mislim da je cijela ekipa, osobito glumačka koja je na sceni aktivna, da su zbilja ljudi oduševljeni što radimo upravo taj tekst. Eto, jako mi je drago. Evo, Vjeko, ja te pozdravljam do petka, dakle ja dolazim vidjeti, a našim gledateljima Radio Marije preporučujem, dakle, da se raspitaju o terminima predstava i svakako je odu pogledati. Preporučujem na neviđeno, a te kad vidim...